James Allen, 5. lipnja. Unutarnje usmjerava vanjsko, veće obuhvaća manje. Materija je pandan umu. Događaji su tijekovi misli. Okolnosti su kombinacija misli, a vanjski uvjeti i tuđa djela u koje smo uključeni blisko su povezani s našim vlastitim mentalnim potrebama i razvojem. Čovjek je dio svoje okoline. Nije odvojen od drugih ljudi, nego je blisko povezan s njima, međusobnim djelovanjem i onim temeljnim zakonima misli u korijenu ljudskog društva. Vanjske stvari ne možemo mijenjati u skladu sa svojim trenutačnim željama i prohtjevima, ali svoje prohtjeve i želje možemo ostaviti po strani i promijeniti svoj mentalni stav prema vanjskim stvarima koje tad zauzimaju drugačiji izgled. Tuđe ponašanje prema nama ne možemo preoblikovati, ali možemo ispravno oblikovati svoje ponašanje prema drugima. Stvari slijede misli. Promijeni svoje misli i stvari će se presložiti. Usavršavanje vlastitog djelovanja najviše je čovjekova dužnost i njegovo najveličanstvenije postignuće.